minutom šutnje odamo počast svima onima koji su živjeli, patili, umirali i ginuli za slobodnu Hrvatsku državu. Neka im je vječna slava. Gospodine vrhovniče, molim za dopuštenje za pokret mimohoda. Neka mimohod krene. Na zapovjed. Načelnik stožera Hrvatske vojske, stožerni general Janko Bovetko, u pratnji zapovjednika mimohoda, istodobno i zapovjednika Zagrebačkog zbornog područja general majora Ivana Basarca, dobio je dopuštenje predsjednika Republike i vrhovnika da mimohod može početi. Zapovjednik mimohoda vraća se od svečane tribine prema čelu postroja. 3 MiG-a 21 bis upravo nadlijeću u mlazevima crveno-bijelo-plave boje. To su MiG-ovi, rekli smo, ratnog zrakoplovstva kojima zapovjeda zrakoplovni brigadir Ilija Maričić. Duhački orkestri Hrvatske vojske i Hrvatske ratne mornarice u svečanim odorama. Prvim su taktovima čučete jedne od omiljenih hrvatskih koračnica, također rođene u domoljubnom zanosu i dramatičnim viporima Domovinskog rata, najavili početak današnjega prvoga i zato možda najsvečanijega mimohoda Oružanih snaga Republike Hrvatske. Uz taktove koračnice, svečane tribini, približava se, uskoro će najeći pored nje, dok orkestri intoniraju koračnicu Mi smo garda Hrvatska. Dakle, naići će vozilo u kome snjegonoša gardist u bijeloj počasnoj odori nosi državnu zastavu Republike Hrvatske. Svi zajedno svjedoci smo uistinu izuzetno svečanog prizora. Počinje prvi svečani mimohod Oružanih snaga Republike Hrvatske. Evo gardista stjegonoše sa državnom zastavom Republike Hrvatske, a uz njega su u ovom vozilu kao počasna pratnja hrvatskome stijegu 5 časnika hrvatskog pješaštva, ratne mornarice, domobranstva,
ratnog zrakoplovstva i Ministarstva unutarnjih poslova. Evo uz svečanu tribinu prolazi vozilo sa zapovjedništvom mimohoda. Zapovjednik mimohoda, general bojnik Ivan Basarac, zapovjednik Zagrebačkog zbornog područja, pozdravlja predsjednik Republike, vrhovnog zapovjednika, sve dužnosnike i goste. Uz njega su zrakoplovni general Josip Čuletić, zapovjednik zrakoplovnog ešalona, kojima predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik pozdravlja. Evo generala zrakoplovstva. Uz njega su brigadir Obradović, zapovjednik pješadijskog ešalona, i kapetan Bojana Brodovurlić, zapovjednik mornaričkog ešalona. Dakle, zapovjedništvo svečanoga mimohoda. U ovom prvom mimohodu, njegov čelni dio, su takozvane povijesne postrojbe, živi ulomci stoljetne burne prošlosti Hrvatske, u živopisnim odorama, bojama, uresima, zlatom i srebrom, raskošnom opremom i starinskim oružjem, simbolima i dostojanstvenom ljepotom riječiti od svega podsjećaju i govore o ratničkoj slavi, pobjedama, pomorskoj, konjaničkoj, pandurskoj, viteškoj, preporodne povijesti i tradiciji Hrvata, stoljećima ludo hrabrih, ponosnih i prkosnih moreplovaca, jahača, posadnika, grencera, linijaša. Momci sinjskih alkara. Podsjećanje da i danas kronike, leksikografija i vojna znanost ubrajaju Hrvate među najsmionije, najbolje gorde ratnike Europe, strašne u bitkama, vjerne prisezi, zastavi i domovine. Sinjski alkari. Podsjećanje na 1715. zajedno sa svojim momcima i na vrijeme kad su Sinjani uz pomoć čudotvorne gospe Sinjske odbili velik i brojčano daleko premoćni osmanski napad na grad. Narod Cetinske krajine, gajeći vitešku tradiciju, hrabrosti, rodoljublja i čovječnosti, već 280 godina održava vitešku igru Sinjsku alku, koja se trči na alkarskom trkalištu ispod stare Sinjske tvrđave. Starinska zastava i vitezovi alkari u svojim prekrasnim odorama sa starinskim oružjem, kopljima oborenim na pozdrav predsjedniku Republike i vrhovniku oružanih snaga. Alka je za Hrvate ponos, čast, prestiž i prkos. Unutarnja duhovna snaga hrvatskoga naroda, dio njegovih korijena, svjedočanstvo njegova trajanja, kulturni spomenik i rekli bismo svehrvatska oda slobodi. Ovo je Alej Čauš, Zorica, koji posljednji prolazi pokraj svečane tribine. Predstavnici Bokeljske mornarice upravo nailaze pokraj počasne tribine. To je hrvatska bratovština Bokeljska mornarica 809, koja slijedi tradicije drevne bratovštine bokeljskih pomoraca. Smatra se najstarijom do naših dana poznatom organizacijom pomoraca po tradiciji čak od 809. godine. Zastava na pozdrav, sablja admirala na pozdrav. Bokeljska mornarica je pomorska, staleška